Kada se nalazite u situaciji opasnoj po život, smirenost je bolja od panike, vještina od snage, a znanje vam je neophodno kako biste se izvukli iz te situacije. Dobrodošli na kanal Saznaj više i danas vam predstavljam 5 stvari koje vam možda jednoga dana mogu spasiti život. Uživajte! Kada biste se našli u situaciji da vam je na tijelo zaboden nož ili neki drugi oštri predmet, vjerovatno biste svi pokušali da iščupate taj predmet, previjete ranu i pozovete hitnu pomoć. Ali zapravo taj predmet dok nije iščupan sprečava dalje krvarenje i najbolje što možete učiniti je pozvati hitnu pomoć i bez ikakvog čupanja predmeta koliko možete zaustaviti krvarenje dok čekate hitnu. Skoro svaki mobitel u svakoj situaciji, čak i bez SIM kartice, može da bira broj 911. To je broj za hitne slučajeve. Ako smo izgubljeni u divljini ili u nekoj šumi, prvo što je potrebno da nađemo sklonište i vodu za piće, a bez ostalih stvari kao što je hrana možemo u nuždi da izdržimo duže vrijeme. Uvijek u svakom trenutku potrebno je da obavijestite barem jednu osobu da zna gdje se nalazite. Kod požara najveću smrtnost ne uzrokuje vatra nego dim koji se širi u toku požara, pa tako ako se nalazite u prostoriji gdje je požar, najbolje je staviti nešto preko usta i nosa kako štetni dim ne bi ulazio u vas, te sagijeti se dolje na tlo jer poznato je da štetni topli dim ide u visinu, a pri zemlji ga skoro pa i nema. Biti smiren te skontati plan i program kako izvući sebe i druge iz te situacije, a ako vi trebate pomoć, kako ne biste stvarali paniku, tražite je od samo jedne osobe. I to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, ostavite subscribe, like i obavezno kliknite ono zvonce pored subscribe-a kako biste dobivali obavijesti o svakom mom narednom videu. I do sljedećeg videoklipa zapisa. Uživajte mi u životu.